Slavonsko-brodska udruga roditelja poginulih branitelja iz Domovinskog rata organizirala je jednodnevno druženje s Varaždinskom udrugom roditelja poginulih branitelja, djece i udovica. Okupljanje je započelo u spomen sobi gdje su gosti i domaćini evocirali uspomene i prisjetili se svojih najmilijih koji više nisu s njima. Dopredsjednik Slavonsko-brodske udruge podsjetio je kako na području bivše općine Slavonski Brod u Domovinskom ratu život izgubio 401 hrvatski branitelj. Izgubljeno je na desetke dječjih života, a veliki je broj i civilnih žrtava. Tu je doprinos u Domovinskom ratu je neprocjenjiv. To nema riječi uopće s kojima se može opisati, jer u to vrijeme hrabrost, inat i sve ostalo bilo je na prvom mjestu. 90% ljudi je živjelo kao jedan, svi su disali kao jedan i naši branitelji koji su ratovali od Vukovara do Dubrovnika. Goste iz Varaždina pozdravio je i umirovljeni brigadir Hrvatske vojske, 100% ratni vojni invalid, ujedno i predsjednik županijske HVIDRA-e, koji evocira uspomene na dane ponosa slave, ali i velike tuge za poginulima kojih više nema. Malo kad pogledam sad ove fotografije okolo poginulih kolega i prijatelja, hvata me neka jeza, na neku tremu, znači to su dečki koje godinama nisam se vidio, ovako sad kad se posjetim toga, sjetim se svih događaja, svih doživlja sa ratišta i svih situacija u kojima smo se nalazili, u kojima su dečki pogibali, ranjavani bili. I to je jednostavno neopisiv osjećaj. U Domovinskom ratu veliku žrtvu podnio je grad Varaždin, iz kojega je preko 100 branitelja dalo svoje živote. Naša udruga isto ima jako puno branitelja koji su poginuli. Sad isto imamo jako veliki broj. Veliku smještenu dvoranu gdje su sve slike isto tako kako je tu kod vas. Pa u ostalom, kad budu došli kod nas, budu vidjeli i sami se uvjerili koliko je grad Varaždin dao za Hrvatsku, iako kod nas rata nije bilo praktički. Tijekom dana članovi dvije udruge obišli su spomenik poginulim braniteljima, tvrđavu i Franjevački samostan.